Dobar dan ljubitelji sveučilišnog sporta, dobar dan ljubitelji rukometa. Evo nas na Unisport finalsima u Poreču i na finalu rukometa za muškarce. Sa mnom je moj kolega sukomentator Ante Burger, trener Splitskog sveučilišta, ali nešto kasnije ćemo reći kojega, ne ovoga koji sada igra, nego zapravo možemo odmah reći. Dobar dan za početak. Dobar dan, pozdravljam sve gledatelje i vas. Evo, Splitskog sveučilišta, ali i ženske ekipe. Da, evo, nešto kasnije ćemo nešto reći o tome, ali što se tiče ovog finala koji je sada pred nama, riječ je o sveučilištu Split i o sveučilištu Rijeka. Evo, pročitat ću sastave Splita. To su Ivan Rogulj, Jure Čović, Mario Marić, Ivan Trebotić, Marin Babić, Leon Pavlović koji je kapetan, Luka Galić, Davor Krezić, Branimir Dodik, Mate Vrvatović, Rudolf Maretić i Misla Mladinić. Njih će voditi trenerica Marijana Čavala. Sveučilište Rijeka ima jake snage i na klupi, no krenimo prvo sa onima koji će biti na parketu. Dakle, Marin Sorić, Anton Katić, Dario Jelečić, Ivo Katić, Dario Polić, Petar Perić, Toni Katalinić, Romano Šćulac, Ivan Kisiček, Matija Golik, Marin Đurica, Paolo Grozdek i Tomislav Karaola. Treneri Marin Mišković i slavni Valter Matošević imaju i voditelja Viktora Moretija. Reći ćemo prije početka ovog finala da su u borbi za treće mjesto Zagrebčani dobili Vern i osvojili treće mjesto, a upravo je taj Zagreb jučer izgubio od ove Rijeke 39-38 nakon čega? Nakon izvođenja sedmeraca, a isto tako treba napomenuti da je drugo polufinale bilo jako zanimljivo, gdje je sa 2 razlike momčad Splita pobijedila Vern i isto tako plasirala se u ovaj finalni meč koji sada gledamo. Da, sad da vidimo šta možemo očekivati u ovom finalu. Odmah da predamo riječ vama. Ante, izvolite. Evo vidimo da je ekipa Rijeke odlučila se za obranu 5-1. Jako dobro što sada momčad Splita to riješila i igrač Marić odlično realizira za početno vodstvo Splita. Znači obe dvije ekipe, evo vidimo, opredjeljuju se za iste sustave obrane, znači 5-1. Za sada Splićani su uspjeli taj prvi napad realizirati. Ono što je važno reći da očekujem sigurno jednu tešku utakmicu, kao i možda ovo prethodno finale koje je bilo u ženskoj konkurenciji, koje je momčad Zagreba osvojila. Evo, aut je za ekipu Splita. Split standardno u svojoj postavi znači na pozicijama Galić, Pavlović, Marić, Babić, Maretić i Dodig na poziciji pivotvena, te sa vratarom Roguljom na golu. Zamet u svojoj standardnoj isto postavi. Evo vidimo igrača sa brojem 3, Jeličića koji igra na poziciji prednjega u obrani i evo početni faul. Ono što mogu reći za momčad Splita, vidimo igrača Marina Babića, mogu reći iskusnog jednog igrača sa 30 godina koji bi trebao dati momčad iz Splita tu dodatnu dozu iskustva. Vidimo da isto tako ta cijela momčad Splita je sveučilište u Splitu, znači njih 8 do 9 igrača su igrači rukometnog kluba Split, dok momčad Rijeke uglavnom tvore igrači koji igraju u Zameta i u Riječkoj Opovici. Da, evo, pogodka sada nije bilo, dobro je reagirao Marin Đurica, a s druge strane pogodak sa brojem 10, Golik sa brojem 10 odlično realizira. Matija Golik, to je 1-1. 1-1. Važno je naglasiti, na golu Splita nalazi se Ivan Rogulj, inače on je drugi, treći vratar Splita, ima vrlo malo minutažu ove sezone u momčadi i vidjet ćemo kako će on reagirati u ovom finalu, pošto nema neku konstantu branjenja ove sezone. Kad vidimo ovo RIST, dakle Rijeka Split, dok evo Đurica opet brani, kako ne povući paralelu koliko je vrhunskih hrvatskih rukometaša dala jedna Rijeka, dao jedan Split. O tome ne treba niti govoriti. Sjetimo se samo evo i Valtera Matoševića koji je na klupi u Rijeci, Džombe i Horvatina koji danas još igra i drugih poznatih igrača koji su bili iz riječkog bazena, a o Splitu
evo možemo samo reći Balić, Metličić. Možemo reći Balić i Metličić. I stat, jer mogli bi nabrati možda do sutra. Tako da i u Momčadi iz Splita ima nekoliko igrača koji su bili i još su aktivni i u mlađim kadetskim selekcijama. Pogotovo bih istaknuo na ovom turniru odličnog Marića koji predvodi ekipu na poziciji srednjeg vanjskog i odlično razigrava cijelu Momčad. Prije svega gledatelji možda i ne znaju, duboka je i povijest utakmica između Splitskog i Riječkog sveučilišta. U protekle 3 godine sve utakmice su skoro završile sa 1 razlike. I Momčad Splita je na poluzavršnici pobjedila Riječane sa 1 razlike. Evo, možda se i to i ponovi danas, jel? Da, vidjet ćemo. Neizvjesno su bila polufinala, sigurno će biti neizvjesno i ovo finale, što pokazuje ovaj sami početak utakmice u sportskoj dvorani Žatika u Poreču, gdje je u tijeku, dakle, završni dan Unisport Finalsa, pa tako i finale u muškom rukometu. Nepotrebno naskakivanje i probijanje u obrani Marića, mogao je puno bolje i ranije predati loptu prema lijevome krilu. Gol ih postavlja napad Riječana koji su sa pozicije srednjeg vanjskog, dok Katalinić se nalazi na poziciji desnog vanjskoga. I evo sada u ovom momentu na poziciji lijevog vanjskog nalazi se Perić. Ovdje je dosta jedan... Mislim da će doći opomena jedna. Biće samo karton. Da. Čudi me da se treneri, obično jedan od najlakših sustava razbijanja obrane 5-1 je utrčavanje drugog igrača na crtu. Za sada se Momčad Rijeke to ne odlučuje. Pokušavaju kroz, evo vidimo, jedan dijagonalni pas, nepotreban, praktički nemoguć za primanje na pivotnima. Novi napad kreće. Prednost Splita je uigranost, svi ovi momci igraju zajedno u istoj ekipi i to je jedna dodatna prednost. Posebno bih evo istaknuo i Leona Pavlovića koji se sada sa brojem 6 nalazi na poziciji lijevoga vanjskoga. Evo ga upravo šutira. Jako snažno, odlično. Leon Pavlović koji je jedna lijepa priča, mogu reći studentska, igrač koji se skoro ostavio i rukometa i prije nekoliko godina kada smo ga ovdje zamijetili u studentskoj ekipi, ponovo se aktivirao i danas je aktivan član i jedan od vrlo važnih karika u igri rukometnog kluba Split. Tako da taj studentski rukomet ostavlja igrače i na životu i daje im jednu dodatnu motivaciju za bavljenje sportom. Pogriješili su Riječani, Spličani idu po još jedan gol. Druga tehnička greška Riječana, loše predavanje, aut i evo prigoda Splita na 2 razlike. Riječ dvije, evo kad ste vi već kraj mene ovdje o Marijani Čavali, trenerici. Uvijek je zanimljivo vidjeti trenericu, pogotovo ako se radi o tome da trenira mušku ekipu. Kako to? Evo Pavlovića za 3-1. Odlično Pavlović za akcija slična prijašnjoj sa odličnim utrčavanjem Marića. A što se tiče trenerice Čavale, neobično vidjeti ženu, vrlo malo ih je nažalost u muškom sportu, u muškom rukometu. Rekao bih da je to nekako skandinavski model i mi moramo težiti da što više žena angažiramo i motiviramo da se bavi trenerskim pozivom. Je li tu problem, jel mislite da ona ima problem nekakvog autoriteta? Možda ne konkretno ona, ali možda neke druge žene pa se boje da bi mogle... Taj problem autoriteta, ja uvijek kažem, trener se postigne znanjem, iskustvom i pravednošću. Ako tako postavite neke činjenice i držite se tih principa, onda sigurno sutra ili u toku utakmice i vođenju nećete imati problema. 3 greške za redom Riječana u napadu, prigoda Splita da se u startu utakmice odvoje na 3 razlike. Vidimo da Split pokušava razbiti obranu utrčavanjima, Marić na drugoga pivotmana, sad je on izašao. Riječani za sada to ne rade i evo, mislim da bi to jedan od slučaja bio. Ovo je bilo jedno upozorenje sigurno sada i za Riječanina. Da, za Katalinić. Katalinić opomena, žuti karton, zaslužena. Evo, stručni stožer Rijeke se opredijelio za igranje na 5-1 obranu. Vanjske križanje, odličan pas za pivota. I ovo je kombinacija, ali promašio je Dodig, odnosno obranio mu je Ratar. I ide Rijeka po gol, ali dobar start Babića.
Vidjet ćemo, Rijeka dosta umrtvljeno, igra početnu fazu otvaranja utakmice. Evo, trenutačno pivotna između pozicije 2 i 3. Napad preuzima igrač sa brojem 8 Čulac. Vidjet ćemo, evo, isti princip odvlačenje i evo višak za krivo, ali nema prolaza. Dobro je zatvorio Pavlović i onda lijep gol. Evo vidite, odmah Riječani. Kisićek, 2-3. Riječani, evo vidimo čim su napravili ono što sam i predložio da bi mogli napraviti, a to je jedno utrčavanje, odlazak jednog igrača na crtu, odmah se stvorila već povoljnija pozicija za realizaciju na gol Splićana. Je li dobra klupa Splita, osim trenerice, imaju li tamo dostojne zamjere, da tako kažem? Pa, nažalost, evo, ova sedmorka za sada nosi utakmicu, povremeno postoje zamjene, ali na krivnim pozicijama, ne toliko na ovim vanjskim i vjerovatno će možda i paliti svježine pred kraj same utakmice. Pavlović je dobio žuti karton. Zaboravili smo spomenuti kako je Đurica malo prije opet dobro reagirao. Da, Đurica je već kupio 2-3 obrane, digao je to samopouzdanje i upravo na osnovi ovih obrana evo, vidimo da su Riječani u situaciji da poravnaju, međutim Ivan Rogulj odlično brani. Ono što je recimo jedan isto zanimljivost ove utakmice, da je pomoćni vratar, odnosno drugi vratar u ekipi Splita, Mate Vrbatović, dugo godina živio i igrao u Rijeci, tako da možemo reći da je prebjegao momčad Splita. Možda je zna neke od ovih igrača. Tako da i igrao je sa nekim od ovih igrača koji se danas nalaze u riječkom sastavu. Promašio je Kisićek sedmerac, obranio ga je Rogulj. Evo sada Splićana i lijepa kombinacija i prošlo je ovo kroz Đuricu. Dodig odlično. 2-4. 2-4, već 2-3 puta puca obrana na sredini i Riječani će morati po hitno naći neko rješenje ako misle zaustaviti momčad Splita koja kombinatorno jako dobro rješava problem, odnosno sustav obrane 5-1. Evo, šuta, ali dobar blok. Teško je mogao otići na ovu realizaciju Čulac jer je išao paralelno sa zonom. Još jednom ovdje od bloka u golu. Ovo je jednostavno neobranjivo od bloka. Dobila je lopta jednu sasvim drugu rotaciju i Rijeka smanjiva rezultat na 4-3. 4-3, da. Rijeka je tu u utakmici. Rijeka je tu u utakmici, normalno bježi to gol za gol. Kažem, povijest ovih susreta je da je jedna od tih ekipa uvijek dobivala sa jedan razlike. Pavlović brzo, jako ishitreno, međutim, pored gola. Evo ga, ponovo se Golik vraća na poziciju srednjeg vanjskoga, Katalinić na poziciji desnog vanjskoga, a na poziciji lijevoga je Čulac. I na pivotmenu je Karaula. Šut u tijelo vratara koji se na vrijeme postavio. Rogulj već dvije obrane u nizu i... Katalinić je loš potez. Ostaje 4-3 za Split. 4-3 za Split. Riječani jako duboko igraju obranu 5-1. Evo vidimo igrače sa brojem 3 Jeličića koji se nalazi, možemo reći, 15 metara od gola, pokušavajući Marića prekinuti u napadu. Evo sada odlaze na Flastera, na jednog od vanjskih igrača. Vrijeme bi možda moglo biti za pasivan napad, da će Čuci postaviti ruku. Da vidimo kako će završiti ovaj napad, ide lopta na krilo, teška pozicija, brani to Đurica. Kad su spomenuli kratko suce su Davor Česi i Mirko Zorko. Bio je vrlo mali kut za šut sa desnoga krila Maretića, tako da je vratar Rijeke Đurica to pokupio jednostavno i došao do svoje četvrte obrane. Evo, Splićani igraju 5-1, nešto malo pliće, rješavaju problem ulaska odsjecanjem jednog od vanjskih igrača.
Evo isto Stativa. tako, ne baš dobar ulazak sa krilne pozicije, zatvaranje u šutu i momčad Splita ima prigodu da se odlijepi na 2 razlike. Da, 14. minuta u tijeku, 4-3 za Split u finalu muškog rukometa na Unisport Panjasima koji se ove godine održavaju u Poreču. Lijepa kombinacija na krilo i kroz oči Marina Đurice. 5-3, Luka Galić. Galić odlično, ali prije svega treba pohvaliti odličnu reakciju Marića koji je svojim individualnim kretanjem u sredinu izbacio jednog od igrača Rijeke i stvorio višak na poziciji lijevog krila koje Galić odlično realizira. Split mirno, staloženo kontrolira za sada ova 2 razlike. Evo otvaranje na izvršna momčad Splita preuzima. Stvara veliki broj malih faulova koji onemogućavaju Riječanima da stvore jedan kontinuirani napad koji bi bio pravi postavljen. Odlično. Katić odlično sa pozicije desnoga krila realizira i smanjuje rezultat na 5-4. Jako dobar ulazak i precizna realizacija. Evo sada vidimo da rotaciju u napadu Splićana, Leon Pavlović prelazi na poziciju srednjega, dok Marić prelazi na poziciju lijevoga. Da li će se Splićani odlučiti na ulazak na drugu crtu? Ipak ne. Ostaju sada malo pliće igrači Rijeke u obrani. Očekujem od Babića da malo preuzme sada inicijativu, pošto do sada još nije zabio niti jedan dobitak. Mislim da bi on trebao biti taj koji bi mogao malo rasteretiti ovaj napad kojeg za sada odlično. To igra sa brojem 5 od Splita, Marin Babić. Evo sada Pavlovića. Marin Babić koji je odlično, Pavlović. Leon Pavlović odlično, snažno i Marin Babić bi jednostavno trebao preuzeti sada inicijativu da malo rastereti ovu vanjsku liniju, odnosno dvojac Pavlović i Marić. Splićani za sada kontroliraju rezultat. Da, dominira prvenstveno ovaj kojeg ste spomenuli, to je Pavlović sa polovicom golova za Split. Izrazito snažan igrač krupne muskulature, ali nevjerovatno pokretljiv za svoju kilažu. Tako da, rekao bih, atipičan jedan igrač na toj poziciji, ali igrač koji puno doprinosi kako u klubu, tako i u ovoj sveučilišnoj ekipi, a vidimo i Šulca koji je odlično poentirao iz Ereta. Ono što je primjetno za ekipu Riječana, a to je hendikep lijeve ruke. Vidimo da nemaju ljevoruke napadače, kako desnog vanjskog, tako i na poziciji krila. Odnosno imaju jednoga krivnog, ali to će sigurno biti hendikep na ovoj utakmici i momčad Splita se već postavlja prema lijevome krilu. Pavlović je samo blokiran, imali kontre, ima riješit će to sam, ali ne, ništa od toga. Odličan pas, ali Katić je gazio crtu, tako da ništa od ove sigurne realizacije Riječana. Općenito je malo problem na ovome terenu, zato što su crte slabo vidljive jer su 2 terena u dvorani Žatika u Poreču, tako da igračima to vjerovatno i u ovom momentu je stvorilo problem vidljivosti terena. Da, malo se izgubio u vremenu i prostoru bio. Da. Teško je. Kad primate loptu, onda još gledat na koje ste. Prostorno vreme sa komponentama u ovom momentu bila problematična. Ovo je Marić probao. Marić je probao, dobar šut, međutim od vratnice ide u aut i momčad Rijeke ima napad kojega predvodi Golik. Vidimo da se vanjski igrači rotiraju, stalno Riječana mijenjaju te pozicije. Evo opet na 2 pivotmena. Međutim, Riječani odlazak na 2 pivota rade dosta predvidljivo. To je sporo i Splićani se kvalitetno mogu pripremiti za tu realizaciju. I evo vidimo. Rogulj je obranio lijepo, ostaje 6-5, Splićani će voditi i dalje. Možemo reći da Rogulj i Đurica za sada dosta sigurno djeluju i oba dva imaju 4-5 obrana koje daju jednu stabilnost svojim ekipama. Malo će predahnuti Pavlović.
Da, i na poziciji lijevoga vanjskoga ulazi igrač sa brojem 4. Evo, upravo je probao, ali ravno vratara. To je Trebotić. Da, Trebotić, ali ovo Đurica još jednom skuplja obranu. I jednu masnicu možda dobio sad. Jedan projektil koji je doletio Trebotića. Marić. Evo opet novog igrača i sada je ušla je. Da. Evo ga, drugi pokušaj, ista akcija skoro. I od golmana zapravo, stativa pa golman. A evo, očito je bila sreća na strani Splićana. To su one lopte na koje vratari svojim niskim ispalom često puta kad uđu u taj prostor, pošto se lopta brzo odbija, jednostavno ne stignu reagirati i Split ide na prednost od 2 zgoditka. Ovdje je zastavljen golik. Bit će 2 minute za Trebotića, evo gol pa 2 minute. Evo isključenje, znači... Nije zadovoljna vaša kolegica. Kolegica nije zadovoljna. Čavala. Trnita Čavala nije zadovoljna sa njegovom reakcijom u obrani, nepotrebno jer ekipa je sada dosta kompaktno djelovala, tako da postavlja sada svoju ekipu na hendikepu. Evo vidimo ušao igrač sa brojem 9, Kisićek na poziciji desnog vanjskoga, a evo i sa brojem 4 Katić, odlična realizacija i jedan kvalitetan višak na poziciji desnog krila, ali treba pohvaliti svakako asistenciju Golika koji je kroz prostor loptu dodao precizno na desno krilo. Evo, Rijeka je tu sad zbog ovog nespotrebnog Trebotićevog poteza zapravo prilici da se potpuno vrate u utakmicu. Naravno, Split prvo ima napad za povećanje vodstva ako uspiju u tome. Evo, vjerovatno će Splićani otići na jedan malo duži napad, tako da bi upravo nešto vremena. Jedan nehotičan prekršaj Katića na Pavloviću. Evo, očekujem stalno da nekako Babić preuzme tu inicijativu, jer do sada se pokazao kao... Ovo je teška situacija, nije ništa, skrilo na krilo, nema noge, kažu suci da nema noge. Bune se Riječani. Splićani su u pasivnoj igri i mora se brzo odlučiti za šut. Ide Pavlović, da. Odlično. Još je dobio u lice. Ovo bi moglo biti 2 minute možda. Vidimo na usporenoj snimci, je li bilo ovdje? Da vidimo da li je to bilo u lice, pa da prema licu. I mislim da igrač Rijeke trebao dobiti 2 minute definitivno. Ovo se u današnjem rukometu u nekim slučajevima čak i kažnjava crvenim kartonom. Mislim da se radi o previdu Subačkome. Ali Pavlović drži konstantu 50% golova Splita i dalje njegovo. Evo još jedno isključenje Pavlovića, mislim da ovo nije bilo za isključenje. Sad je možda bio nervozan zbog ovog malo. Vjerovatno je to još ostalo, ali ono što ga i gledatelji mogu vidjeti, radi se o izrazitom sportašu koji mnogo svoga vremena provodi trenirajući samostalno, što se vidi na njegovoj konstituciji, tako da je spreman. A Riječani imaju jednostavnu situaciju, 6-4 i Katić to jako dobro realizira. Vidimo desna strana Rijeke dobro funkcionira, Katić postiže svoj treći zgoditak, tako da evo trening začela. Evo minute odmora sad. Split, je li Split još uvijek sa 2 igrača manje? Za sada je. Kako to brani? To je baš nezgodno sa 2 igrača manje. Jako teško se to brani, međutim često puta u sportu ona najjednostavnija rješenja i kad vam se ponude igrači ne znaju prepoznati i onda se desi neka greška koja je za trenere često puta frustrirajuća. A ovo je stvarno velika prednost, tako da u ovoj dionici igre očekujem da bi se momčad Rijeke mogla vratiti na neriješen rezultat. Evo dok gledamo neke golove od ovih 15 postignutih za sada, u kojima je uglavnom prednjači ovaj čovjek Pavlović, treba reći da su Unisport Finalsi najveći i najmasovniji događaj iz područja akademskog sporta u Republici Hrvatskoj. On je okupio najuspješnije pojedince i ekipe, reprezentacije hrvatskih sveučilišta i veleučilišta koji su tijekom cijele godine sudjelovali na natjecanjima kako na nacionalnoj, tako i na lokalnoj razini.
a si vođen od mladih, visoko obrazovanih osoba iz svih područja Hrvatske akademske zajednice sa zajedničkim ciljem pretvoriti Unisport u novu snagu hrvatskog sporta. Manifestacija Unisport Finals 2016. se godine odvija u 8 sportova, to su futsal, košarka, rukomet, odbojka na pijesku, tenis, stolni tenis i šah, a na natjecanjima sudjeluju reprezentativci 16 hrvatskih sveučilišta i veleučilišta. Utakmica se nastavlja. Trebotić, napad je 5-6. Vidjet ćemo da li je jezikova juha trenica Čavale djelova na njega i kako ćemo reagirati na ovaj napad. Zanimljivo je, vidjet ćemo da li će biti neki ulazak na crtu, da. Evo potezanje na crti, do sada ništa. Marić dobro. Ovo je vrijedan gol, jako vrijedan gol. Jako vrijedan gol sa igračem manje. Treba pohvaliti Marića koji je inače i reprezentativac u 96. godištu u hrvatskoj reprezentaciji povremeni. Evo jednostavan gol. Golik 8-9. Golik odlično. Što se tiče Marića, kod trenera u reprezentaciji dobivao minutažu i zaista mislim da je opravdao pozivanje u nacionalne selekcije. Ukoliko Split osvoji ovaj finals, mislim da bi mogao biti proglašen MVP-em cijeloga prvenstva što se tiče igre. Evo Ante, Splićani vode, a nama se zapravo već lagano bliži kraj prvog dijela. Dosta tečna igra, nije bilo nikakvih prekida, nije bilo, osim ovog sada jednog time-outa. Dosta dobro ide, recimo u posljednjih 6 minuta. Dosta tečno, možemo reći da gledamo dosta dobar rukomet na ovoj razini, tako da vrijeme brzo prolazi, a i rezultat se praktički ne mijenja nešto puno, osim što se igra gol za gol, tako da za sada Split vodi jedan razlike i 1-2 je cijelo vrijeme za momčad Splita. Evo Babić od bloka. Skoro otišlo gol, ali... Da, to su te lopte koje od bloka u biti često varaju vratare. Međutim, Babić danas stvarno nije na nivou i treba će odlično. Evo lijepe akcije, krasan gol. Sjajan gol. Ovo je klubski rukomet, znači uvježbano nešto u klubu i to je vidljivo. Jan Cepelin. Skoro bez gledanja. Da, prekrasan. Ovo se stvarno može uživati u ovakvim potezima. Nešto poput Džombe nekad kad je znao raditi zajedno u paru sa Metličićem i Babićem. A sigurno su ovi dečki puno puta gledali i Džombu i sve ostalo. I to je lijepo stvarno vidjeti kada ima vica, kada ima igre, kada ima nadigravanja. To je ono što daje čar i draž rukometu i u biti hrvatski rukomet je po tome i prepoznatljiv i takav ga treba gajiti da i ostane. Evo, Splićani imaju prigodu otići na 3 razlike i osjetno se odvojiti u ovome prvom dijelu. Je li Pavlović malo na hlađenju sada? Pavlović je malo na kakvom predahu, Trebotić je na toj vanjskoj poziciji, Dodig na pivotu i Babić na vanjskome. Evo opet sve veće od Marića, ide na pivot, ali bit će tu... Golik je odlično zatvorio Dodiga, u jednom momentu se otvorio prostor, međutim obrana Riječana je odlično to zatvorila. Ponovno nepotrebno. Pokušaj Balića i proigravanja. Očito su se zaigrali. Babić se malo zaigrao. Katić 10-9 gube Riječani. Eto, umjesto na 3, Rijeka se približila na 1 Splitu. Stalno su zapravo tu, imali su Splićani 2 puta po 2 razlike. 3 puta čak. Evo, probijanje jedno. Poslije smo u posljednjih 5 minuta, 4,5 minuta do kraja prvog dijela. Gledate finalni dvoboj na Unisport Finalsima u Poreču, muški rukomet. Rijeka Split. Rijeka Split, Kisićek na poziciji desnog vanjskog, lijeva ruka. Spreman da vidimo da li će biti neko utrčavanje. Evo, jedan ne baš dobro postavljen napad Riječana. Rogulj je to odlično. Hladan je ostao Rogulj. Odlično miran, staložen u ovakvoj situaciji. Evo. Ide Marić u gužvu. Inače, 9 metara. Dosta kvalitetan u ovoj varci u prolazu u suprotnu stranu. Ima dobro građenje.
i često je to i u polufinalnom meču protiv Verna koristio. Evo vidimo povratak Pavlovića koji je zamijenio Trebotića i evo ona standardna vanjska linija Pavlović, Marić i Babić. To će sada završiti gol. To je to. 11-9. Babić. Prozivali smo Babića, ali evo trebalo je 26 minuta da se aktivira i da postigne svoj prvi zgoditak. Sada je i agresivno i kvalitetno u obrani odigrava. Evo 11-9 je... Na semaforu bi možda trebalo biti 11-9. Sada ide Splićani po 12. gol, ovo bi trebao biti gol, 12. Sa brojem 7 Luka Galić. I Splićani idu na 3 razlike. Trenutačno je rezultat 12-9, nije baš ovo ispravno, evo i režija to ispravlja, tako da sasvim logičan time-out trenera Miškovića, tako da koji će sigurno morati posložiti svoj momčad za ovu završnicu prvog poluvremena. Dobro, definitivno Matošević neće na gol, to znamo sigurno. Dobro bi došao možda u ovom momentu, malo je... Možda za neki sedmerac. Neki sedmerac, tu je bio i specijalista svojedobno, a Đurica, evo, za njih nekoliko minuta i nema neku obranu, dobro bi mu došao možda jedan kvalitetan. Da, ali šalimo se malo, naravno nije prijavljen, samo je tu među trenerima. Ovdje vidimo još jedan ovaj sjajan potez, bio je to Galić. To je ta lijepa priča Finalsa, kad vrhunski igrači, vrhunski rukometaši dolaze, bodre, budu sa svojim mlađim prijateljima, mlađim suigračima i bivaju lijepi dio ove priče. Da, Ante, a Unisport bez sumnje predstavlja najzabavniji organizirani sustav sporta u Republici Hrvatskoj, jer osim natjecanja podrazumijeva rekreaciju, edukaciju, zabavu i druženje, teži izgradnju okvira optimalnih uvjeta za zdrav život te razvoj i onesavljenje akademskog sporta. Najveća vrijednost Unisporta je što on ne okuplja samo zaljubljenike u sport, već pruža okvir za međusektorsku suradnju pojedinaca i organizacija koje djeluju u domeni obrazovanja, volonterizma, kulture, mladih i gospodarstva. Ulazimo u posljednjih nekoliko minuta. Vidimo promjenu na poziciji pivotmena u momčadi Rijeke, ulazi na mladi Polić. Zatim Katalinić, Golik i tamo je na poziciji lijevoga vanjskoga igrač sa brojem 6. Muče se sada Riječani, nemaju rješenja za obranu 5-1 i evo to su sve neke individualna rješenja koja ide Splitu u korist. Na vrijeme se obrana stigne pomaknuti i jednostavno nemaju rješenje za Riječani. Vidimo Perića koji se sada izmiče i odlazi na poziciju desnog vanjskog. Puno rade rošada, trener Mišković pokušava pronaći sedmorku koja bi uspjela parirati Splićanima, međutim za sada Split ima 3 razlike. Evo Polić izvodi deveterac. Rijeka je, da li će biti sedmerac, ipak ne. Katalinić je lijepo ušao kroz obranu Splita, međutim suci se nisu opredijelili za sedmerac. Evo još jedan šut, još jedan obrana, kvalitetna obrana bloka. Vidimo i vratalar Rogulja. Mogao bi brzo doći i pasivan napad za Riječane, koji za sada ne prolaze rješenje. Ovo je težak potez i težak udarac, ali gol. Rekao bih, ovo je bio šut iz neke nemoći, ali odlično rješenje igrača sa brojem 6 Perića, koji je šutnuo pored bloka i neobranjivo za vratara Rogulja. Minuti 30 do kraja i treba vidjeti kako će ova završnica proći. Pavlović individualno ne prolazi. 12-10, još minuta i pol, da. Ima Splitu kontrolu utakmice i imali su nedavno 3 gola prednosti, to im je najveća prednost.
Evo Marića, pa će se ostaviti Pavloviću. Pavlović, Odlično, Marić i gol. I Marić gol nakon odličnog navlačenja Pavlovića koji je privukao 2 igrača, a Mariću je ostalo samo da uskoči u prostor i realizira. Odmah brzo. Uzvraćaju i Perić, Riječani. Perić u nekoj seriji. 13-11, on sličan ovako gol. voli kroz 2 igrača zabiti. Kroz 2 i vidimo odlično korištenje zgloba. Vratar ide u jednu stranu, lopta u drugu. Odlično Perić, zaista 2 jako lijepa zgoditka za redom. Očito je dobro rješenje na ovoj poziciji desnoga vanjskoga, tu se snašao najbolje u svojoj momčadi. Da, pola minute do kraja, možda posljednji napad Splita u prvom dijelu, u ovom finalu u Poreču. Da, posljednji vjerovatno napad momčadi Splita, 20 sekundi, mislim da bi trebali još malo duže ostaviti loptu, da li oni i kontrolirati rezultat. Evo još 10 sekundi, opet prebacivanje. Evo, sjajno, dobro, ali bilo je ipak gaženje crte, prijestup i vremena više neće biti, ima 2 sekunde. 2 sekunde. Isturilo. Prvo polovrijeme je završilo, ali moglo je završiti puno bolje za Split kad kažemo su vodili 3 razlike, ali dobro. 2 razlike svejedno vode 13-11. Kratak komentar. Mislim da je rezultat realan, Split je bio nešto bolji i pogotovo u napadu je pronalazio i kolektivna rješenja. U igraniji dosta lepršaviji, Riječani se dosta muče u napadu, slabo pronalazi i probijaju obranu 5-1 Splićana. Polić je trenutačno uspio, ne Polić nego igra sa brojem 6 Perić, ispričavam se, jako dobro se snašao 2 puta na poziciji desnog vanjskog i Riječani ako misle parirati Splićanima morat će kvalitetnije ući u drugi dio i anulirati ovu prednost Splita. Budite vi s nama u drugom dijelu, čeka nas još uzbuđenja, još 30 minuta odličnog sveučilišnog rukometa na Unisport Finalsima iz Poreča. Vidimo se. Hvala. Europske sveučilišne igre u Hrvatskoj, 21 sport, preko 5000 sportaša, 1000 volontera. Zagreb i Rijeka od 12. do 25. srpnja. Ostavi trag. U drugom poluvremenu sa mnom kraj mene evo promijenio se stručni sukomentator, to više nije Ante Burger kojem se zahvaljujem, još jednom čestitam na osvajanjem 3. mjesta sa curama rukometašicama. Sada je to sa mnom Haris Pavletić, dopredsjednik Hrvatskog akademskog sportskog saveza. Želim vam dobar dan. Dobar dan. Evo, imali smo jednog čovjeka koji se strašno razumije u rukomet, pogotovo ovaj splitski. Sad imamo vas koji se, osim što ste ovo na funkciji, jako razumijete i puno vam je ovdje poznanika sa ove riječke strane. Pa evo, da možda prokomentiramo ovaj mali zaostatak njihov na poluvremenu. Pa da, evo, ja sam malo sa tribine pratio situaciju. Napeto je, nadam se, kao, rekao bi, riječki student i nekako vodim taj Riječki sportski sveučilišni savez već neko vrijeme. Nadam se da ćemo uspjeti okrenuti i da ćemo ipak na kraju pobijediti ovu utakmicu. Da, Riječani su zapravo ovdje, nisu domaćini, ali imaju sigurno puno simpatizera ovdje, ali Splićani su držali, vodili su čitavu utakmicu u prvom dijelu, imali su i u 2 navrata 3 gola razlike, dominirao je tu na neki način Pavlović. Koga možemo izdvojiti iz ove riječke momčadi? Pa riječka momčad je uglavnom bazirana na zametu i u principu fali nam par igrača, tako da to mi je žao što nažalost nismo mogli, rekao bih, koristiti njihove usluge sad za ovo prvenstvo, ali kao momčad imaju po meni veliku perspektivu, pogotovo u ovom studentskom rukometu i nama je rukomet kao sport jako važan za sveučilište i postoji velika tradicija rukometa u samoj Rijeci i zameta kao takvog i mi na Riječkom sveučilištu već neko vrijeme organiziramo
dosta tih rukometnih, sveučilišnih, studentskih sportskih događaja. Tako da mi smo 2011. bili domaćini Europskom prvenstvu sveučilišnom u rukometu, gdje je Rijeka osvojila, rekao bih, srebrnu medalju u muškoj i ženskoj kategoriji. To je bio jedan za nas u principu povijesni uspjeh u sveučilišnom sportu. Sad nas očekuje Europske sveučilišne igre, rukomet se igra u Rijeci i pripremamo se za to jako puno i nadam se da ćemo tu pokazati svoje pravo lice ako ipak ne uspijemo ovdje, ali nadam se da ćemo ipak uspjeti i ovdje. Da, ovaj prvi napad Riječana nije urodio plodom. Evo, briše se malo i parket. 13-11 je vodstvo Splićana nakon prvog poluvremena, a sada će Splićani probati doći i do 14. gola. Dosta je tvrda utakmica. Ima i dosta tehničkih grešaka s jedne i s druge strane. Lijepo vidjeti, to smo baš komentirali jednog Valtera Matoševića na klupi. Riječke momčadi neće stati na gol, ali dobro je dovoljno da je na klupi. Dok s druge strane na klupi Splićana jedna žena i to je lijepo vidjeti. Da, pa Valter je veliki prijatelj Rijeke i riječkog rukometa i u zametu je i stvarno hvala mu puno što podržava studentski rukomet i što nam pomaže u ovoj cijeloj priči i to nam je stvarno velika podrška. I to smo u biti gradimo već godinama, nekako pokušavamo povezati klubove i studentska natjecanja i na neki način osigurati stvarno veliku kvalitetu u tim studentskim natjecanjima. Evo ga, krasan jedan gol, 13-12, smanjili su, Karaula je zabio gol za 1 razlike samo. Evo ponovo Riječana skroz u igri. Prošle su 2 minute u drugom dijelu. Jeste vi osobno zadovoljni kako to protiče ovaj finalni dan u Poreču u dvorani Žatika? Pa jako dobro, evo ja sam obišao malo sve dvorane, sve protiče stvarno prema planu. Iz godine u godinu, ovo smo već mi drugu godinu u Poreču, bili smo u Puli, prije toga smo bili malo u Vinkovcima i tako pokušavamo na neki način ova Unisport Finalse, odnosno ta završna prvenstva nacionalna, na neki način povezati sa određenim gradovima barem 2-3 godine. Tako da na neki način napravimo bolju suradnju i sa gradovima kojima je interes da budu domaćini takvih jednih događaja, a s druge strane da naviknemo malo i promoviramo te hrvatske destinacije. Karaula u seriji, 2 gola za redom, 13-13. Evo ga, i tu smo. Sigurno je bio pakao u svlačionici. Da. 3 minute su za nama u drugom dijelu, sve izjednačeno, nema još Splita. Evo ima Pavlovića iz daleka i pod prekršajem bit će 9 metara. Ne maze njega baš. A sve zajedno mogu reći da se stvarno kvaliteta studentskog sporta diže u svim sportovima, ne sad samo rukomet. Odbojka, futsal, košarka, stvarno to su košarkaši koji su stvarno igraju u prvim, drugim ligama i svake godine sve bolje i bolje. Mislim da je čak i budućnost, nekakva perspektiva studentskog sporta je u osnivanju studentskih klubova kroz sveučilišta i na neki način gurati te sportaše da upisuju fakultete i da im pokušamo dati osim vrhunskog sporta i kvalitetnu edukaciju da nakon svoje sportske karijere mogu ostvariti nekakve kvalitetne poslove i tako dalje. Evo ga jedan sjajan gol. Marić 13-14 iz perspektive Riječana, odličan gol Marića. Biće gusto do samog kraja. Da, tako i treba biti u finalu, da uživa i gledateljstvo. Pa jučer je bila u principu isto za nas polufinalna infarktna utakmica sa Zagrebom. Produžeci, golman, gol, svašta. Svašta je bilo, da. Sve su to veliki rivaliteti, Zagreb, Split, Rijeka. Da.
Split se u principu diže, ja se sjećam kako radimo već to dosta dugo, Split nije imao nekakvu tradiciju, kako bi rekao, nekog vrhunskog i jako kvalitetnog rukometa i igrali su recimo za 3. mjesto ili ne bi prošli ni kvalifikacije, ali evo sad iz godine u godinu sve su bolji i bolji. Kvaliteta se i kod drugih sveučilišta diže, Zagreb je uvijek bio i u svim sportovima u principu ima najveći pool igrača, tako da im je puno jednostavnije složiti ekipe i dovesti ih ovdje, ali imamo sad i Vern koji je privatno sveučilište koje stvarno okuplja dobre sportaše i stvarno imaju jake ekipe u različitim sportovima. Da, ovdje kad pričamo o Unisport Finalsima, naravno oni jesu zapravo generalna proba za najveći multisportski događaj u novoj hrvatskoj povijesti. To su ove europske sveučilišne igre. I jesmo položili test, jer sve zapravo ide onako kako ste se zatrtali. Pa da, u principu rekao bih da sam jako zadovoljan sa principu, rekao bih cijelim timom koji priprema ovo već intenzivno 2 godine, marljivo rade. I mislim da ćemo stvarno ostvariti ono što smo si zacrtali. Naravno, još uvijek imamo nekih izazova koje treba prevladati u sljedećih 2 mjeseca, ali realno po meni jako dobro stojimo i po nekim projekcijama koje smo si zacrtali na samom početku, sad smo još i bolji. Recimo, nama je bila nekakav plan da otprilike imamo negdje oko 5000 sportaša, po zadnjim prijavama sad smo negdje na 5500, tako da prebacujemo brojke, rastu nam kapaciteti i u Rijeci i u Zagrebu za smještaj i to nam je stvarno drago da su ljudi prepoznali našu i promociju i kvalitetu organizacije događaja u pripremi i mislim da ćemo stvarno napraviti, pa rekao bi, jedan veliki spektakl u 7. mjesecu. Dok pričamo, 15-14 vode opet Split, dao je gol Mladinić. Tijesno, gol na gol. Da, gol na gol. Vidjet ćemo ko ima više snage. Evo gola na gol. 15-15. Uz malo sreće, ali lopte u mene. Malo sreće u rašlje. Da. Sve je izjednačeno, baš kako trebaju biti u finalu. Nije se nijedna momčad odlijepila, Split je imao 3 razlike, sada je Rijeka stalno tu negdje, još čekamo da dođu i u vodstvo. Pavlović. Možda ste im donijeli stvarno sreću. Da, sad ćemo vidjeti. Bila je jedna sjajna utakmica baš prije danas, košarka za 3. mjesto muški. Isto smo igrali sa Splitom. Stvarno Split je vodio cijelu utakmicu, no međutim nekako smo lomili 3. i 4. četvrtinu i na kraju slavili i osvojili bronz. Tako da, evo, ako budemo išli tim tempom, evo, ja se nadam da ćemo onda i slomiti ovu utakmicu. Sad je Toni Katalinić slomio Pavlovića i ide na 2 minute zasluženo isključenje. Bilo je stvarno grub start i sada Riječani ipak u problemima. Sad ćemo vidjeti hoće se uspjeti obraniti. Pavlović, onda lopta na krilo i sedmerac, možda još i 2 minute. Šta su rekli suci? Neće biti dodatne kazne, ali će biti sedmerca. Sad ćemo vidjeti da li je Metošević dobro pripremio golmane. Da. Marin Babić za Split. I to je 16-15. Ponovo Split vodi. I još uvijek imaju igrača više. Sada da vidimo što su smislili Riječani sa igračem manje. Tamo Ščulac. Probijanje. Ništa, prekršaj u napadu. I ide Split po novi gol s igračem više. Krilo je tamo slobodno, vidio ga je. I zabio je. Sada je to 2 razlike, zabio je Galić. Skupa isključenje za sada 2-0. Ukupno 17-15. Dobro iskorištavaju igrača više.
vanjska linija Riječana kombinira, tamo je Sekunde Jeličić. sporo protiču do povratka igrača. ovo je lukavo i ovo je sjajan lijepo, krasan gol. gol. U stilu Šveđana Štafana Olsona. Kapetanski. Sedamnaest, 16, sada i dalje Splićani. Neće biti ništa od ovoga. Malo Lopta sreće za nas. Riječane i mogu ići i po novo poravnanje. Ko vas je nekako najviše ovdje oduševio ova 3 dana u Poreču? Bilo je puno sportova, puno studenata, studentica, jako puno uzbuđenja. I još traju. Da, teško je izdvojiti, stvarno svaki sport ima nekakvu svoju draž, svaka utakmica ima neku, kako bi rekao, interesantan, srčan moment, ali u principu ja sam najviše nekako ljubitelj recimo košarke i rukometa. Tako da za mene su to nekako najbolji momenti, premda svi drugi sportovi stvarno prolazi dobro. Evo baš smo sad gledali, s druge strane nam je, evo ga, poravnanje. S druge strane igramo finale muške odbojke, isto stvarno, evo, sjajni potez. Kisiček 17-17. Isto vrlo gusto, s druge strane Zagreb je dobio prvi set, ali na 25-23, tako da isto vrlo gusto. Aha. Pavlović, njega nema u drugom dijelu, barem što se tiče golova. Je li to sedmerac pokazao sudac? Da. Zanimljiva odluka. Očito obrana iz prostora. Ako smo... Malo se linije ne vide od ovdje dobro, ali sudac pretpostavljamo dobro vidi. Vjerovat ćemo sucima. oni su Česi i Zorko. I odlična obrana. Odlična obrana. I izgleda da je Matošević ipak... Obrana Matošević. Šalimo se, nećemo uzeti obranu Marinu Soriću. Ili Valteru Soriću. Da. Svaka čast, odlična obrana, pucao je Marin Babić i Rijeka ima priliku za povest. Ajmo Rijeka. Skoro. Ali imaju i Splićani odličnog golmana, Ivan Rogulj, njihova jedinica. Skoro je u kontru krenuo. 10 minuta iza nas u drugom dijelu. Dakle, 41. već ističe, a sve nerešeno. Našeg trenera, izbornika, profesora Moretija. Viktor Moreti već godinama živi taj rukomet u Rijeci i stvarno se trudi okupiti ekipu. Opet, nažalost, po vas, po Riječane, bit će to 2 minute. Dugo držanje jednog igrača Splita i ići će van igrač s brojem 14. To je, a ne, nije Karaula isključen, nego je isključen Petar Perić. Marić izvodi. Ajmo još jednu. Sedmerac. Marić. I to je gol. 17-18. Vodi Split. Strijelac Mario Marić. I sad opet problem za Rijeku, jer opet igrač manje. Da, opet igrač manje. Dobrih minutu i pol sigurno. A tako je teško igrati. Smo dobro izvukli. Sad ćemo vidjeti kako ćemo sad proći. Dobro kretanje tamo. Ima li tu sedmerca? Nema. Biće samo 9 metara, ali to je dobro u ovoj situaciji. Ostala je lopta kod riječkih. Malo čudno da je vratio na 9, a skok je bio sa 6. Ovdje ima li čega? Ima gola. Najvažnije ima gola. Kroz 3 igrača praktički je zabio. Između 3 igrača. Bravo. Kišićek. 18-18. Da, ovaj ga je baš i držao. Ovo je skoro bilo po meni za još jedno iskušenje. Ali nećemo sad.
Nećemo sad, da. Vidimo Split s igračem više, nema tu lopte na krilo, ima lopte, ali nema odluke da se digne igrač. Sad će se dići i opet će biti vjerojatno, da, 2 minute opet. I naravno sedmerac. Meni se čini da smo mi pretplaćeni na ove 2 minute. Kisiček ide van, dao je malo prije gol, a sada ide na hlađenje na klupu, na porciju kod Viktora Moretija. Da. A sedmerac će sada izvesti vjerojatno opet Marić, koji je malo prije zabio. Da, prošli put je bio uspješan, nadamo se da ovaj put neće biti baš toliko. Ali sada u velikim problemima zapravo momčad Rijeke, jer bit ćete sa 4 igrača u polju jedno vrijeme. Biće izazov sljedećih barem minutu. Biće zanimljivo, biće jako dobro ako skine ovaj jedan udarac. drugi napad. Da. Bar ćemo dobiti jednog. Da vidimo, za vodstvo Splita Marić. Ne! Bravo! Sjajna obrana. Evo i Marić je promašio, odnosno Marić Sorić mu je obranio. Evo vidite još jedanput lijevo, desnom nogom. Fino. Koliko sam ja upratio, mislim da je negdje 50% sedmeraca. 2 je dobio, 2 je obranio. Provjerit ćemo u statistici. U svakom slučaju, ključni trenuci su ovo. I sad je ipak malo lakše. Teško se čuvati loptu s 4 igrača u polju, ali gola nije bilo. Da. A i vratit će se peti, evo ga. Vratio se peti. Sad je ipak jedan manje samo. Da. Samo Kisiček. Još malo držat loptu, onda nekakav šut. Nema ovdje ništa, ali... Moram stvarno pohvaliti grad Poreč. Imaju sjajnu infrastrukturu. Puno nam izlaze u susret oko organizacije ovog događaja i evo, nadam se da se vraćamo i sljedeće godine. 19. gol je dao igrač brojem 19, evo to je nešto ima u tim brojkama. Nešto ima u tim brojima. Mladinić. Da vidimo ili imamo mi nekog sa 19. Sa 19? Možda da zbrojimo 2. Nemate. Jedino 2 igrača. Da. 14 i 5 recimo. Karaula za Grozdeka. Jedan Cepelin. Da. Evo, Grozdek ima loptu. Broj 5. Ali mislim da Karaula nije u igri. Malo se šalimo. Morat ćemo s 3 igrača kombinirati. Nekako ćete se snaći, samo da bilo ko zabije. Da. Na polovici smo drugog dijela. Još malo više od 15 minuta. Dramatičnog finala između rukometaša Sveučilišta u Splitu i onog iz Rijeke. Spličani vode trenutno golom razlike. Vratit će se lopta na 9 metara. Golik je nešto probao, pa Karaula, Grozdek, ništa od toga. I dalje napad. Evo kombinacija Grozdek-Karaula, evo Grozdek-Karaula kombinacija. To je to. Za 19. gol. Za malo. 14 za 5, ali umiješao se. Bravo. Odlična asistencija. I sjajan gol. Golika za gol. Karaulu. Evo ga, ali bio je 19. Bili su u kombinaciji. Sjajno. Ide Split ponovo. Momčadi su kompletne i rezultat je u egalu. Ako se ne varam, Rijeka još nije vodila, jel da? Po mom praćenju u ovoj utakmici. Davno trebao bi pogledati. Evo, možda će sad voditi Rijeka, ali staće. Ipak ide nekakva polukontra, 3-3. Sam je tamo igrač Rijeke. Je li ovo prvo vodstvo ako dugo vremena nije? Nevjerojatno. Neće to vodstvo. Katić nije pogodio, odlična obrana Rogulja. Svaka čast, sjajna obrana. Mislim da je to već skinuo bar drugi zicer. A ja mislim da stvarno Rijeka nije vodila u cijeloj utakmici. Jer 0-1 je poveo Split i od onda su u nekoj prednosti. Tako da, evo sad još jedne možda, prilike. ako ne sa 6, možda će ići sa 10. Ne vidim Valtera Matoševića nigdje na klupi.
Jel on daje negdje savjete sa strane? Valter je morao se povući, nažalost, za ovu utakmicu jer su na jednoj humanitarnoj utakmici u Rovinju i nažalost, eto tako ispalo finale da će biti u 5 sati popodne, pa je morao nažalost otići. Ali hvala mu na onome što je do sad napravio za nas i što će nam pomagati dalje. Evo Split u napadu u 47. minuti utakmice. Pavlović, njega nema u drugom dijelu. Babić, ništa od toga. Sada ova osovina Pavlović-Babić najviše radi, ali lopta za Rijeku. Ali mora se vratiti lopta, neće tu biti ništa od toga. Nikako da povede Rijeka. Vratit će se lopta na skroz do golmana. Toliko žele dati gol da jednostavno ne čuju suca. Biće tu još svega, ima još i minuta odmora i drama zajamčena. Da. Skoro zadnjih 10 minuta, a 19:19. Da vidimo. Novi pokušaj Rijeke. Mislim da će presuditi ko ima više snage. Tako mi se čini po tijeku utakmice. Dobra finta, evo ga! To gola. Evo prvog vodstva, 18. minuta. 20-19, zabio je drugog poluvremena. Grozdek, a malo prije smo rekli Karaula Grozdek. To je ta kombinacija bila za vodstvo. 14+5. Da, za 20. gol. Za 20. gol. Vode Riječani, da vidimo odgovor splitske momčadi. Mislim da ako dosta dugo još zadrži Riječani ovog igrača i ovog brojem 6, da će onda biti u prilici ovdje slaviti. Evo da imamo Babića, jer Babić i Pavlović imaju razorne udarce izvana. Evo Babića, to je to. Lijep gol, svaka čast. To su ti ključni igrači Splita, Babić sa peticom i Pavlović sa brojem 6. 20-20. Neće biti minuta odmora, nego vjerojatno je Babić dobio tamo jedan udarac kada je zabio gol. Pa malo da čovjek dođe k sebi. Tići će malo na klupu, uzeti zraka. Već je ušla njegova zamjena. Evo, kod ovog udarca je dobio jedan, vjerojatno, puno tu ima kontakata, ali dobro. Ništa. Teško je procijeniti. Sve u redu s njim. Malo će predahnuti. Zamijenio ga je Luka Galić. Evo opet promašaja Rijeke. Raspucao se Grozdek, ali ovaj put par centimetra mu je falilo. Da. Evo opet prilike Splita da povede. Da, Babić se vratio, samo obranu nije odigrao. Sve u redu s njim. Evo ga u kadru s loptom. 20-20 i 20. minuta drugog dijela. Totalna drama u dvorani Žatika. U Poreču. Unisport Finalsi 2016. Igra sa brojem 18, ovdje pred prekršajem. Vraćena je lopta, to je Rudolf Maretić pucao. Velika je stvar u pitanju, pobjednik ide na Europsko sveučilišno prvenstvo. Sljedeće godine u Malagi, u Španjolskoj. Tako da mislim da je svima nekako u glavi želja da se pojave tamo u 7. mjesecu. To apsolutno, uvijek je lijepo putovati u Španjolsku, a možda i tamo ostvariti neki zapažen rezultat. Tako je. Jer, hvala Bogu, mi Hrvati su uvijek u rukometu odlični. Opet. Sad je broj 3 ide van. To je Dario Jeličić. Splićani nemaju ti problema s isključenjima u ovoj utakmici, barem ne u ovom drugom polovremenu. Da, čini se da su pažljivi u obrani. I sada opet prilika da se možda malo odlijepe Splićani. Ušli smo u zadnjih 10 minuta. Zanimljivog muškog finala u Poreču. Evo opet Babića. Opet Babić.
pokazuje se kao ključan igrač za Split. Sretna je na klupi Marijana Čavala nakon ovog gola Babića. Vjerojatno bi još sretnija bila da sad uzmu loptu i zabiju još jedan brzi gol. Grozdek. I sada je izgubio loptu Šćulac. I opet u obranu. I sada je teška situacija za Rijeku. Pogotovo ako se primi gol. Da. Spličani su vrlo disciplinirani, ne trče na pamet. Stali su sad odigrati puni napad na našu ide opet proriježenu Babić, obranu. opet Babić, ali sada je sudac po meni pogriješio. Prvi korak. Da. Sada se Rekao digao sam da Babić, prvi to je... korak, to je evo, bio opet siguran gol. Babića, odlična lopta na krilo i to je gol. To je Odličan gol. 20-22. Rudolf Maretić. Nemamo rješenja baš za igrača više. Ne može se ovdje golman ništa kriviti, jednostavno lijepo pogođeno, ali Obrana se nije pomakla i imao je veliki kut i to je teško braniti. ima još vremena. Punih 8 minuta za Riječane. Kad su kompletni vidjelo se da mogu parirati, a evo sad su kompletni. I sada im naravno opet treba gol. Bez gola ćemo teško. Grozdek. Opet za promjenu u stativu. Ali pod faulom, pa onda vraćamo se na 9 metara. Čeka se ovaj igrač 10, Golik, da nešto odigra, da nešto napravi. A može i ovaj, ali tamo je Ali ovo je Rogulj. bio nerezonski šut. Probao je 10 metara Katalinić, to. nema gola. Još 7 minuta do kraja. 7 minuta do kraja, tko će, što smo rekli, u Malagu. Malaga. To je dobar ulog. Igraj Splite, volimo te mi, to je ono malo od Zadrana posuđeno. Ali pomaže Splitu, opet Babić. Odličan gol. Opet Babić. Babić se pokazuje presudan. U prvom dijelu Pavlović, u drugom Babić i to je ukupno izgleda da je to razlika, ali ne mogu se oteti dojmu da su isključenja presudila jer bila je tu Rijeka dok su bili kompletni. Rijeka zove time out na 23 minute i 23 sekunde igre u drugom dijelu. Teško, imali smo barem 10 minuta isključenja, čini mi se, u drugom poluvremenu, što je teško nadoknaditi. Da, evo vidimo ovdje neke Pogotovo ako poteze. Split, ja mislim da nije imao, ne znam da li je jedno imao, ali čini mi se ko da i nije. Lijepi potezi ovdje igrača Rijeke koji gube od Splita 23-20, ponajprije zahvaljujući ovaj broju 5 koji je, pa morao bi prebrojati, ali zabio sigurno. Evo, daću si malo truda. U prvom polovremenu je bio jako samozatajan, zabio samo jedan gol. Ali zato u drugom 4, ukupno znači 5, ali 4 ključne. Da vidimo sada što je to Viktor Moretti rekao svojima u jednom od posljednjih dogovora. Da. Još ih drži, zadnje upute. Nadam se da imamo plan. Da. Za zadnjih 6,5 minuta. Plan je jednostavno zabiti gol. Onda obraniti pa opet zabiti. U biti mislim da je ideja cijele igre dati više golova nego primiti. Da, više od protivnika. Barem jedan više. Barem jedan. Dobro, sad smo već ušli u situaciju kad je stvarno važno zabiti gol. Možemo se šaliti ili ne, ali Split vodi 3 razlike. Rijeka mora dati gol da bi ostala ovdje u igri. Da. Ajmo vidjeti kako će to Izuti riješiti. Jednostavno morat će malo ubrzati igru. Evo desetke, ali malo previsoko. Probao je Matija Golik.
Malo žurimo i pucamo iz ne kreiranih napada. Da, ovo je bilo prebrzo. Golik je bio isto, kad smo pričali o splitskim igračima, Golik je bio raspoložen u prvom dijelu. U drugom dijelu samo jedan gol, dosta promašaja i eto. Da. Sve ukupno. Ajmo vidjeti samo u završnici, još manje od 6 minuta do kraja, ovdje u dvorana Žatika u Poreču, Unisport Finalsi 2016. Muško finale rukometa, ovo prvi kut, 24-20, evo i ovaj čovjek je zabio 3 gola u drugom dijelu, Rudolf Maretić. Mora se priznati, Spličani puno kvalitetniji odrađuju napad, pripreme, zadnjih par akcija su lijepo izrađene, napravljene višak. Evo jedan dobar gol, ali opet kroz sredinu, na neki način opet nije stvoren višak. Grozdek vraća nadu, 21-24. Individualnu kvalitetu, a Spličani ipak uspijevaju na neki način svaki napad da ostvariti višak i doći u priliku i zabiti gol. Da, treba nešto Rijeka i obraniti, obrana ili golman. Je li to sad taj napad ili će sada možda opet Babić uzeti stvari u svoje ruke, ili Pavlović, se vidimo, ili ovaj čovjek Sporo se Marinić. kreće obrana. Evo Babića, obranio to lakoćom. Malo uz pomoć bloka, ali... Da. Sada mora Rijeka biti pametna, evo na krilo, sam je tamo, je li to gol? Evo sada, sjajne obrane, Rogulja. Sjajna reakcija. Evo, držao je sad svoju ekipu u utakmici, možda ključna obrana. Još je skinuo na 2 zicera, bio prije. Sad je mogla Rijeka na 2 doći, a šta je rukometa? Sad može biti 4. Da. Još malo više od 4 minute do kraja. Pavlović, Babić, neće se dići Babić i lopta, bio je prijestup izgleda, da. Gazila se crta, evo nove prilike za Rijeku. Evo gola! Evo gola! Evo gola! Opet Grozdek, 2 za redom. Iz teške situacije. Grozdekov 3. gol u drugom dijelu. Ako nas neko spasi, nadam se da će to biti Grozdek. Da. Čovjek koji je zabio za jedino vodstvo Rijeke. 3,5 minute. Sada se ne ponavljamo, ali Rijeci sad opet treba obranu. Da vidimo. Na Splitu treba gol. Babić, stativa. Sjajno. Evo ga. Evo malo sreće za Rijeku. Sad to treba samo iskoristiti. Sada idu dosta brzo Riječani. Možda treba ipak malo stati da vidimo Golik. Evo tamo opet prilike i brani. Ne, ipak gol. Ipak gol. Evo ga opet infarktna završnica. Ščulac. Evo drame, 23-24. Rogulju je Ivo na ruci. I sada vjerojatno je Marijana Čavalas, tražila. Izgleda da je taj malo Poretija ipak dao nekih rezultata u zadnjih par minuta. Sada možemo čuti šta Marijana Čavala, kako ona taj svoj autoritet prema dečkima. Mislim da je nije lako. Nije sigurno. Evo ovdje onaj gol Maretića. Sjajan gol. Za 24-20 kad smo pomislili da to, ali... Ali ipak, kad god mislimo da je gotovo, ipak možda nije gotovo. Da. Lopta se vrti svih 60 minuta. Mislim da je ovo jedno sjajan uvod u evropske sveučilišne igre i baš evo rukomet koji će biti u Rijeci, očekujemo jedan sjajan turnir, 16 muških, 12 ženskih ekipa. Mislim da će biti stvarno sjajno, igrat će se u Zamet, u dvorani Zamet i u novoj dvorani u Opatiji, tako da očekujemo jedan jako dobar turnir. Očekujemo Rijeku, ja bih rekao, u boljoj malo spremi nego ovdje, fali nam par igrača, ali nadam se da do 7. mjeseca ćemo biti spremniji. Da, rukomet je to svakako zaslužio jer rukomet je u Hrvatskoj strašno popularan, napravili smo strašne rezultate, pogotovo u muškom rukometu, a i čeka nas puno toga zanimljivog i domaćinstvo, rukometno prvenstvo i svako. Da. Ajmo ispratiti ovu završnicu
dvorani Žatika u Poreču. Manje od 3 minute do kraja, gol razlike. Split ima Split u napad. napadu. Maretić, Pavlović, nijednom se nije digao u drugom polovremenu na šut. Ovo slučajno je lopta loša do sada do igrača s brojem 14, to je Branimir Dodik i uspio se čuvati za 9 metara. Vrijeme ide, ne treba brisati parket, ipak treba. Tražili su to igrači. I nakon brisanja parketa ostaće 2 minute i 25 sekundi do kraja. Pa ćemo vidjeti šta je smislio Split. Ruka nije podignuta, znači još nije pasivni napad, ali mogao bi brzo biti. Marić na krilo. Sam ide tamo Maretić, ali bio je prije prekršaj, vratio je to sudac na 9 metara. Ruka u zraku. Ruka u zraku I obrana. I golman u zraku i odlična obrana. Obrana i evo nas Marin opet. Solić brani, idemo li po nerješeno? Riječani Ne. idu sigurno. Grozdek! Evo ga, Evo ga! Grozdek! Grozdek je nezadrživ. vraća Rijeku u egal. I 2 minute. I 2 minute. Pa to je nevjerojatno. Znači do kraja utakmice. Dakle, prvo isključenje, ali u najboljem trenutku za Rijeku. Babić je izašao van i to je još dobra vijest za Rijeku. Nije baš sretan. Nije baš. Ali ono što Split ima, to je napad. Bez To je obzira, napad. mogu opet doći u vodstvo. Rukometaši koji veliki Ali Rijeka sad ima priliku. vode. Evo sad tog Pavlovića. Evo baš Pavlovića. se ga prozivao. Zazivali ste ga cijelo poluvrijeme, evo ga. U ključnom trenutku. Povuko je. Još je usput upalio igrača s brojem 8 po licu u udarcu, tako da nije bilo namjere, ali ide Rijeka po 25-25. Prijestup! Nevjerojatno. Prijestup, kakva sada Nevjerojatno, greška. kakva nepažnja. Ajoj, što će sada sebi zamjeriti igrač Rijeke, mislim da je to bio Karaula. Nevjerojatno kakva nepažnja u ključnom trenutku. E sad je zbilja ključno. Ja mislim ili produžeci ili 2 razlike. Nema, Da. Da vidimo. Nema tu prekršaja. Do kraja još 40 sekundi. Vrijeme ide, dići će se sigurno sudačka ruka za 10 sekundi. Pavlović. I odlično je Pavlović odigrao i to je to. I ovaj dečko je junak ispao u drugom dijelu. Maretić 26-24 vodi. Split, evo i gola. Šta je sad ovo? 2 minute. Ovo je, Još vidjet 2 ćemo minute. na usporenom. Ovaj koji je zabio gol, Maretić, ide van. Ali nije priznat gol, mislim da je sedmerac. Nije priznat gol, vrijeme je stalo, ima još 20 sekundi do kraja. I sedmerac za Riječane, ali bit će definitivno lopta završena za... Teško će se izvući ova situacija. 20 sekundi. Do Sve kraja. nade idu, padaju u vodu ako se ne zabije sedmerac, naravno. To je onda gotovo. A i tada će biti teško. 2 gola. Ako se Rijeka zabije, je imala veliku priliku. ko će preuzeti odgovornost, igra s brojem 10, Matija Golik. Ili Rogulj. Rogulj je naravno golman splitske momčadi. Parket je očišćen, 21 sekunda je do kraja. Matija Golik ili Ivan Rogulj. Da vidimo. Golik, lagano, fino, krasno. Ali još 25, uvijek 26. nedovoljno. E sad, pressing, već je 8 sekundi do kraja, Pavlović to drži, čuva, Pavlović, nema tu vremena, Pavlović, to je to. Svaka Dečki iz čast. Splita idu u Malagu. Svaka im čast. Izvukli su. Rijeka imala priliku, nije iskoristila, ali sve čestitke.
izdržali su do kraja, bili su u nezgodnoj situaciji, vodili su cijelu utakmicu, treba im se priznat, imali su sjajne poteze i zasluženo, stvarno zasluženo. Da, Split je evo osvojio Unisport Finals turnir u rukometu za muškarce pobjedom nad Rijekom 27-25. Dosta tu bilo junaka, Pavlović, Babić pa i Maretić, ali isto tako i vratar Ivan Rogulj. Čestitke dečkima, čestitke naravno i rukometašima Rijeke. Možda još jedna završna riječ mog sukomentatora u drugom poluvremenu, gospodina Harisa Pavletića. Pa evo, imali smo stvarno jednu sjajnu utakmicu, do kraja neizvjesnu, Rijeka je tu dolazila, imala priliku, nije iskoristila, ali kad sve gledamo mislim da je Split ipak bio kvalitetniji, malo i zasluženo odnio pobjedu. Čini mi se prva timska medalja za Spličane za sad. I stvarno evo želim im sretan put za Malagu, a sa rukometom ćemo se družiti tijekom Europskih sveučilišnih igara u 7. mjesecu u Rijeci. Rijeka je domaćin, dolazi nam 16 muških, 12 ženskih ekipa i očekujemo sjajan turnir. Evo, hvala vam Haris Pavletić, dopredsjednik Hrvatskog akademskog sportskog saveza na komentiranju u drugom poluvremenu muškog rukometnog finala na Unisport Finalsima u Poreču. Kratko još jednom, dakle, prvaci su Spličani, drugo mjesto osvojili su Riječani, treće mjesto Zagreb, četvrto Verno. Hvala vam puno i doviđenja. Doviđenja.